Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku niskog starta, 3. prosinačkog, a posljednjeg ovogodišnjeg, jer naime 28. prosinca nećemo se družiti. Za taj ponedjeljak u našem programu predviđeni su neki drugi sadržaji, a večeras smo za vas pripremili ove priče. Sportske aktivnosti potkraj godine lagano su utihnule, sportski koktel možda nikad skromniji. Ipak notirali smo neuspjeh vukovarskih odbojkaša u Rijeci, uspjeh vinkovačke karatašice Dore Vinković u Slavonskom Brodu i još ponešto. Rukometaši Spačve pobjedom nad Goricom okončali prvi dio sezone. Prezimit će u zlatnoj sredini premijer ligaške ljestvice s 5 bodova više od zone ispadanja. Nastavak sezone slijedi 6. veljače, a ovoga ponedjeljka lagani osvrt na dosad učinjeno. Vinkovački Dok Dino Racing tim uvjerljivo najbolji u Hrvatskoj u utrkama ubrzanja, ne samo u timskom poretku, nego i u svim pojedinačnim disciplinama u kojima su brzi i žestoki vinkovački dečki nastupali. Dakle, niski start otvaramo pregledom sportskih događaja iz prošloga vikenda. Istina, ti su događaji u ovo predbožićno vrijeme malo utihnuli, što ipak ne znači da ih nije bilo. Jest, bilo ih je i mi smo to evidentirali, gotovo pa zapisnički. Odbojkaši Borovo Vukovara u 11. kolu druge skupine prve A lige gostovali su u Rijeci, gdje su od prvoplasirane momčadi istoimenog domaćina poraženi rezultatom 3-1. Riječani su dobili prvi set 25-21, Vukovarci su u drugom izjednačili s 25-22, no sve nakon toga bilo je u znaku Rijeke, koja je u trećem setu bila bolja 25-15, a u četvrtom je s 25-18 potvrdila pobjedu i ulogu favorita za konačnih 3-1. Rijeka je učvrstila prvo mjesto, a momčad Borovo Vukovara ostala je treća s 4 boda za ostatka u odnosu na drugoplasirane Karlovčane. Prvenstvena utrka bit će nastavljena 23. siječnja utakmicama 12. kola, u kojem su Vukovarci slobodni zbog neparnog broja sudionika. Nakon što je sredinom prošloga tjedna aktualiziran povratak Dine Kresingera u Cibaliju, obznanjena je prošloga vikenda i mogućnost prema kojoj je moguć povratak u Vinkovce još jednog bivšeg člana vinkovačkog kluba. Također bi, kao i u slučaju Kresinger, bila riječ o posudbi, a u konkretnom slučaju radi se o Marku Dabri, uskoro 19-godišnjem napadaču koji je prije 2,5 godine iz Cibalije prešao u Fiorentinu, pri čemu je vinkovački klub, nagađa se, zaradio oko 600 000 eura. Dabro bi u Cibaliju bio posuđen do ljeta 2016. godine. Spomenuti nogometač i klub s Bosuta imaju zajedničku želju i interes za konkretizaciju ove priče, a do srijede bi se po istom pitanju trebala izjasniti i Fiorentina. Doznajemo kako načelno ni klub iz Firence nema ništa protiv takvog raspleta, pa je privremeni Dabrin povratak u dres matičnog kluba prilično realan. Prošloga vikenda odigrano je nekompletno 11. kolo košarkaške A2 lige Istok. Nekompletno stoga što je utakmica vrijednosnice OS Darda Vinkovci odgođena. Slobodan je, usput rečeno, bio sastav Borova, a u odigranim utakmicama postignuti su sljedeći rezultati. Vukovar Osječki Sokol 83-76, Požega Županja 96-53, Belišće Rekord Tim 89-92, iznenađenje, i Strmac Đakovo 75-97. Utakmicama 11. kola okončan je prvi dio sezone. Božićne i novogodišnje blagdane na prvom mjestu provest će košarkaši Borova s učinkom od 7 pobjeda i 3 poraza. Istovjetan učinak imaju još 3 momčadi, Đakovo, Belišće i Vukovar. Međutim, Borovu će se na kraju sezone izbrisati poraz od vrijednosnica OS Darda iz prvoga kola, jer druga momčad osječkog A1 ligaša u natjecanju sudjeluje izvan konkurencije, pa će svi njezini rezultati biti zanemareni. Momčad Borova je inače u odnosu na preostale konkurente bolja i u segmentu koš količnika. Vinkovci su natjecanje okončali u donjem domu poretka, dočim je Županja posljednja 11. U Slavonskom Brodu održano je prvenstvo Hrvatske u karateu za mlađe kategorije. Kadeti kadetkinje, juniori juniorke i mlađi seniori mlađe seniorke po VKF-u u katama pojedinačno. Na spomenutom natjecanju pod vodstvom trenera Živka Kalanja nastupile su i natjecateljice vinkovačkog Iktusa, juniorka Dora Vinković i kadetkinja Tea Zlojić. Nakon izvrsnih izvedbi u svojoj kategoriji, Dora Vinković osvojila je 3. mjesto i brončano odličje, dok je Tea Zlojić za sasvim malo izmaknula
maknulo odličje brončanoga sjaja, do kojeg su nedostajali doista samo detalji. Za napomenuti je kako je ovo drugo osvojeno odličje natjecatelja športskog karate kluba Iktus u 2015. godini na prvenstvima Hrvatske u katama, jer je, podsjećamo, prošloga travnja kata tim mlađih kadeta u sastavu Mihajl Popović, Gabriel Višek, Karlo Forko također osvojio brončano odličje. Odbojkašice Vukovara i Vinkovaca prošloga vikenda nisu imale prvenstvene obveze. Na programu je naime bio Final Four Kupa Hrvatske. Osvojila ga je Zagrebačka Mladost i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. A nacionalno prvenstvo biće nastavljeno tijekom aktualnog tjedna, kada je na rasporedu 11. kolo, u kojem Vinkovci sutra u utorak dočekuju Kaštelansku Marinu. Utakmica počinje u 21 sat, dok će Vukovar u srijedu ugostiti Zagrebačku Mladost. I to će biti sve za ovu kalendarsku godinu. Što se tiče odbojke, rukometaši su već na zimskom raspustu, Spačvanci će ga provesti mirno. Rukometaši Spačve na najbolji mogući način okončali su prvi dio sezone. Pobjedom nad Goricom, rezultatom 26-24, vinkovački rukometaši tijekom svih 60 minuta kontrolirali su stanje na terenu i semaforu, no njihova pobjeda ipak se ne može nazvati ni laganom, ni rutinskom. Velikogoričani su stalno prijetili i puhali za vratom, a boljeg rezultata koštao ih je loš ulazak u utakmicu i čak 3 promašena sedmerca u ranoj fazi igre. Dojam je kako je utakmica prelomljena početkom nastavka, kada je Gorica imala igrača više, 2 napada u ništa, plus primljeni pogodak, čime je Spačva otišla na plus 4. Pa je, ali uspjeli smo se vratiti nakon toga i stigli smo tih 4 razlike. Vratili smo opet u egal utakmicu na minus 1. Imali smo napad, nažalost, eto, to je to, promašili smo Zicera i to je jedan od naših najboljih igrača. Dosta sedmeraca u prvom poluvremenu. Da, ne, to je ulaz u utakmicu bio loš na padačkom dijelu, ono sa 3 promašene sedmerca. Jednostavno, u Vinkovcima je teško doći uzet bodove. Dobro, tu ste gdje ste, pozicija broj 8, ono što vas očekuje i vas ispačuje, puno stresa do kraja. Pa da, da, bit će tu još puno utakmica, puno bodova u igri, ali već se nazire koji će biti kandidati koji će se boriti za taj ostanak u ligi. Vi vjerujete u Goričin sretan kraj? Naravno. Istome se nadaju i u Spačvi, u čiju su pobjedu na oproštaju od vjernih navijača po 5 pogodaka ugradili Šijaković, Babić i Kružić. 4 je zabio Ranogajec, od toga 3 u već spomenutim trenucima kada se utakmica lomila. Sve u svemu, zanimljiv dvoboj zasluženo je pripao Spačvi. Pa da, bila je neizvjesna utakmica, vidio sam da su noge malo teže, igrali smo utakmicu u nedjelju protiv Kaštela, dugačko putovanje ostavilo malo traga, ali dobro je prošlo, 2 boda se ostala kući. 2 boda koja su vas svrstala na 7. poziciju, stabilni ste u sredini i napravili ste, što je jako važno, jedan kvalitetan, dobar i velik odmak od zone ispadanja. Pa da, kao što sam već jednom rekao kad sam bio od vas, nije nam, barem meni i mislim klubu, nije cilj da bude baš u zoni ispadanja, bilo da smo i više, ali dobro, sad smo sigurni što se tiče ostanka u ligi. Naravno, ima još puno utakmica do kraja, ali mislim da smo napravili dobar posao. Tijekom prve polusezone prilično ste bili konstantni, osim ona 2, ako bih tako mogao reći, neurološka ispada domaća, Zamet i Kaštela. Pa da, to su bile 2 jako loše utakmice. Možemo se izvući na neko igravanje, još su neki novi igrači došli i tako, sad se to malo popravlja. Tako da vjerujem da će ići na bolje još, da više nećemo ispuštati bodove doma. Kako ste zadovoljni osobnim učinkom? Pa dobro, ja sam zadovoljan, drago mi je da sam uspio pomoći ekipi i nadam se da ću tako i nastaviti. Na proljeće, to jest u drugom dijelu sezone koje počinje u veljači, ima još dosta izazova, još dosta posla pred vama i su igračima. Pa da, u principu sad ove ekipe iz gornjeg dijela tablice nama dolaze doma, a mi idemo slabim, znači nominalno slabim trenutnoj tablici ekipama u goste, tako da ajmo reći da je to malo teži raspored, ali mislim da ćemo to izvući kako treba. Pred novinarski mikrofon spremno je stao i Tomislav Babić. Podvukli smo već i jedan od junaka značajne pobjede protiv Velikogoričana. Ja mislim da je bilo najvažnije da pobjedimo, nije bitno kojim rezultatom, ali ispala puno teže nego što smo mi to očekivali. Mislim, vodili smo tijekom cijelog susreta, ali ipak treba da to biti više razlika. Dva boda su 2 boda, jako bitna 2 boda. Pa normalno, bodovi su skupe ove godine, svi znamo da 6 ispada iz lige i da je svaki bod vrijedan, tako i ova 2 i to je najbitnije. Mladi osječki pivot odrađuje već drugu sezonu u Vinkovcima, a prošlu polusezonu, ponavljamo, Spačva je 7. u konkurenciji 14 premijer ligaša, ocjenjuje dobrom,
što nipošto ne znači da ova momčad ne može i bolje. Pa ja se nadam i očekujem da možemo bolje, jer smo ekipa koja i možda nismo, da smo više od te sedme pozicije i nadam se ćemo to pokazati u drugom dijelu. Sezona nije imala nekih velikih oscilacija, bili ste prilično konstantni. Pa jesam, na početku možda smo izgubili ta tri boda kući protiv Zameta i protiv Kaštela, ali sve ostalo mislim da bilo super i možda čak i bolje nego što očekivali. Sad da smo taj dio eto, bolje odradili, bilo bi puno bolje. Spomenute domaće propuste vinkovački rukometaši neutralizirali su nekim gostujućim bljeskovima, prije svega pobjedama u Kutini i Ivanićgradu. Ove sezone, vidljivo je iz svemira, Spačva je mnogo hrabrija i konkretnija izvan Vinkovaca u odnosu na neke prethodne. Pa došli su par iskusnih igrača i mislim da ono to sve više ti pomogne, budeš sigurniji u sebe ako imaš nekog starijeg. Tako da jedno vuče drugo i na strani smo uspjeli uzeti nešto. Sad se dobro odmoriti i onda? A onda priprema, što svi ne volimo. Pripreme kreću i drugi dio se idemo ostati u ligi, to je najbitnije. No, do početka priprema Babić i suigrači imaju pravo uživati u zasluženom predahu, tijekom kojeg će stručni stožer analizirati, podcrtavati debelim flomasterom momčadski, ali i pojedinačne učinke. Pa možemo reći da ovaj prvi dio sezone je bio pozitivan za nas, bodovno i rezultatski. Igra je bila jako dobra. Možda bi imali koji bod više da smo posle prvog kola smo imali problema s povredama Androš, Kružić, Nađ. Mislim da smo napravili ono što smo trebali i ekipu kako imamo, ona je to sada i potvrdila. Ako ovako ostane, da ne bude povrijeđeni, da nastavimo ovako raditi kako smo radili, ja vjerujem da u drugom dijelu će biti još bolje. Put prema gore možda? Pa nije nam imperativ, ali uvijek je slatko biti prema gore i ako smo bliže vrhu i drugi nas drugačije gledaju i respektiraju. Mi ćemo prvenstveno probati osigurati ostanak. Mislim da sa ova dva boda smo to već u jednu ruku potvrdili. I drža se zlatne sredine. Nismo u financijskoj mogućnosti za nešto više i tako kako se kaže ono koliko možeš, tako se i pokriješ i mi se strogo toga držimo. Dobro. Koji su to igrači? Znamo da je rukomet naime kolektivni sport, momčadska igra, međutim, taj kolektiv uvijek izbaci nekoga. Ko je po vama obilježio ovu jesen? Pa mislim bez daljnjeg da to je Marin Kružić. To je igrač koji je nama došao iz Nexea, igra je nekad u Zametu, mislim dečko iz Rijeke koji tu studira u Osijeku. On je ono opravdano, mislim, on je prvi pik naš bio i mislim da je i opravdao ovaj dio prvenstva, da je pojačanje. Ove jeseni se ispisala i vinkovačka rukometna povijest. Dobili smo prvog A reprezentativca od kako je neovisne Hrvatske. Ne, pa tako, dobili smo jednog dobrog, mladog, perspektivnog golmana koji sa svojim radom i trudom i dalje i sa ozbiljnošćom i pristupom prema rukometu, prema životu, mislim da može imati jednu dobru karijeru od koje može u konačnici jako puno napraviti, može riješiti sebi i životnu egzistenciju i mislim da je ovo sredina za njega dobra, da se razvije ovdje i vidjet ćemo kroz godinu dvije dana, najvjerojatnije će on morati negdje dalje otići, ali to je nama samo uspjeh i mislim čast da imamo takvu situaciju da po prvi puta neko bude u reprezentaciji Hrvatske. To je bilo na Croatia Cupu prije malo više od dva tjedna, on mjesec dana otprilike i još sam uvijek ono malo uzbuđen i super je bilo sve. To je bio splet neobičnih okolnosti, da. Dva vratara su se ozlijedila iza reprezentacije, juniorska je bila tamo na pripremama blizu, jel? Bili smo zajedno, ozlijedili su se njih dvojica na njihovu štetu, ali onda zvali su mene i meni je to ono velik motiv za budućnost, velik poticaj. Da, nisi očekivao da ćeš braniti možda u dvije utakmice? Nisam očekivao uopće, bilo je neplanirano skroz. Ali? Ali zvali su me u zadnji čas i obradovao sam se. Da. Koje su to utakmice bile, da se podsjetimo malo? Utakmica s Crnom Gorom i sa Makedonijom. Uglavnom, bio je to događaj za pamćenje i na ponos vinkovačkog rukometa koji je postao značajna kota na hrvatskoj rukometnoj mapi i koji je predstavljao dodatni začin netom apsolviranoj polusezoni. Dobro, i za kraj, evo, jesu li igrači od ovog trenutka na raspustu ili? Igrači su danas slobodni, znači nećemo raditi sutra prekstra ništa. Imat ćemo najvjerojatnije u subotu neku zajedničku večeru koju imamo već tradicionalno i mislim da je okupljanje negdje tamo oko 7.1.
a natjecanje počinje 6. veljače? 6. veljače počinje 18. kolo i idemo prvo kolo u Zamet, u Rijeku i idemo se pripremiti da probamo tamo iznenati i vratiti za onaj poraz koji su nam nanijeli. Hvala lijepo. A u drugom dijelu emisije u studiju pozdravljamo naše večerašnje goste. To su Zdravko Petričević, Ivan Kovačević i Stjepan Soldic, članovi DOG Dino Racing tima, ekipnog prvaka u utrkama ubrzanja, koji su se istaknuli i u pojedinačnim ostvarenjima. Dobro večer svoj trojici i želim vam ugodne trenutke u našem studiju. Dobro večer i vama isto. I prije svega čestitke na ovom sjajnom ostvarenju. 2016. godina je za DOG Dino Racing tim bila zaista godina za pamćenje. Riječ ima Zdravko Petričević. Hvala lijepo. Da, bila je godina za pamćenje. Obranili smo naslov timskog prvaka Hrvatske, znači koji smo osvojili 2014. godine. Znači i za 2015. smo službeni prvaci Hrvatske u disciplini moto ubrzanja pri Hrvatskom moto savezu. Dobro. Ivane, ovo je samo dio ekipe koja brani boje DOG Dino Racing tima. Tko je još tu među vama? Tko je sve osvaja bodove? Tako je. Tu su trojica nas. Među nama imamo još jedno desetak članova, a neke bi istaknuli primjerice Denis Matečić, Ivan Knežević, Tomislav Tonković i gospodin Imre. Znači, složna ekipica, složna, brza i učinkovita. Tako je. Svi smo marljivo radili, skupljali bodove i... I tu je rezultat onda. A tu su i pehari ispod nas, to ćemo nešto kasnije vidjeti. Stjepane, sezona je bila dugačka, naporna, u konačnici i uspješna. To je najvažnije. Sve je počelo tamo još proljetos, negdje u travnju ili svibnju, je li tako? U 5. mjesecu počelo sve. Prva utrka nam je bila u Slavonskom Brodu, gdje smo i pobjedili odmah, i Ivan i ja. Dalje smo krenili za Osijek, ponovo pobjedili i to je već bilo jako dobro. Znači, već u svibnju je stigao nagovještaj da i ove godine možete biti bolje od svih. Pa, tako nekako. Kad smo kod Slavonskog Broda, čujemo da je atmosfera bila sjajna. Poslovično sjajna, rekao bih. Atmosfera je bila super. Gledatelja je bilo na par tisuća. Rezultati odlični. Sve ostalo super. I sve je dalje išlo Zdravko utabanom stazom uspjeha. Kažem utabanom jer nije prvi put da ste na tronu, da ste na vrhu. Samo možda prije svega da našim gledateljima slikovitije malo opišemo utrke ubrzanja. Što bi to konkretno značilo? To su vrlo službene discipline. Da, tako je, utrka ubrzanja. Većina je to ljudi već poznato. Utrke s ubrzanja se održavaju u sklopu street race organizacije, znači automobili i motocikli. U Slavonskom Brodu jedino je za motocikle. Utrka na 402 metra, cilj je biti što je moguće biti brži od samog trenutka kad se semafor ugasi do kraja. Možemo spomenuti što je zanimljivo za gledatelje, inače te brzine izlazne su oko 250 na sat, znači iz mjesta 400 metara 250. 402 metra. 402, da budemo precizniji. Dobro, kažemo da je Moto Savez član Hrvatskog olimpijskog odbora. Cijela ova priča ima jednu vrlo ozbiljnu dimenziju. Ima, s obzirom da se utrke ubrzanja održavaju i međunarodne utrke ubrzanja, znači u sklopu FIME, što je Hrvatski motosavez član, znači Hrvatskog olimpijskog odbora, Federalna internacionalna motociklička asocijacija ima u europskom kalendaru drag utrke, održavaju se 4 utrke, 2 u Santa Podu u Velikoj Britaniji, jedna u Njemačkoj Hockenheimu i jedna u Kumandamarasu u Mađarskoj. Što nam je i plan za nagodinu obavezno. Ali o tome ćemo još malo pričati pod kraj ovog našeg druženja. Ivane, čuli smo osnovne ove podatke. 402 metra, motor, vozač i stvar izgleda prilično jednostavno. Pa stvar izgleda prilično jednostavno, ali nije. Najbitnija je koncentracija, spremnost motora da bi se ostvario neki rezultat. Motori su dosta tehnički napredovali, dosta su brzi, ali sa nekim iskustvom tijekom vožnja godinama utrke, to se stekne i uspije se neki rezultat postići. Stjepane, u tih 10-12 sekundi što je najbitnije za uspjeh? Pa prvi metri. Prvi metri, znači nema proklizavanja ni podrazno? Nema proklizavanja, ne smije se motor propeti, ostalo ide. Da, znači vozači su u paru, je li tako? Dva po dva na ispadanje i do pobjednika. Knockout sistem. Je. Vidjet ćemo sad i nekih 6 minuta kadrova s nekih događaja koji su se događali, kažem, na pistama diljem Hrvatske kroz ovu sezonu, pa molim kolege iz režije da nam ovo je snimka iz predsezone. Ovo je snimka priprema motocikla, znači radi se ozbiljnim pripremama motocikla, to je na dinamometru, znači gdje se usklađuju parametri smjese goriva, kuta paljenja i tako. Znači izvlači se maksimum motora jer svaka konjska snaga je bitna. Konjskih snaga je mnogo, kažemo, u tim agregatima.
Da, motori su zaista dobro pripremljeni, jer ovakav rezultat ostvari što mi ostvarujemo, gdje se ulažu veliki novci, konkurencija i više novaca uložila od nas u motore, ali evo mi uspijevamo ostati prvaci, znači zahvaljujući toj dobroj pripremi motora i što je još najbitnije vozačima koji stvarno to dobro odrađuju. Vidimo ovdje, Ivane, start je bio, pretpostavljam da je adrenalin u tim trenucima ono puca u nebo. Pa tako je, adrenalin je velik, nekad se totalno, mislim, zaboravimo na adrenalin, zaboravimo na sve, toliko je to brzo prođe da neke stvari manje ne razmišljamo. Tek poslije kada malo gledamo te videe, onda vidimo šta, kako, gdje smo pogriješili. Kada vozim utrku, mjesta pogrešci nema. Tek znači poslijem analizom ispravljamo svoje greške. Gdje su najčešće pogreške? Čuli smo u startu, u prologu utrke, jel? Pa najveće pogreške su kod nas u prvoj klasi u startu. Znači, ako si dobro startao, imaš šansu za pobijediti, jel? Protivnik sigurno je bolje startao od tebe. Stjepane, koliko koncentraciju remete ove zgodne djevojke koje smo vidjeli u publici? Pravog ste pitali. Pa, kad smo već kod toga, iskreno to sa strane ni ne gledamo. Uh-huh. Najbitnije je semafor, a onda kasnije je sama staza. Kad pobjedi, poslije same dolaze. Sa pinjurcem, molim, jel? Dobro, malo je Ivan spomenuo neke klase, pa sad da kažemo i koliko tih klasa ima, kako su raspoređene? Ima 4 klase, znači postoje 2 klase za serijske motore do 600 i preko 1000 kubika i pro klase isto 600 i preko 1000 kubika. To su najjače klase koje trenutno imaju. Dobro, Stjepan je osvojio naslov prvaka tog pojedinačnog u klasi 600 Pro. Da čujemo malo konkurenciji, praktički bio si vrlo dominantan ove sezone. Jesam. Dosta mi je i sreća poslužila, ali konkurencija što se nje tiče je dosta jaka. Ja sam već u četvrtoj utreci potvrdio naslov prvaka za ovu godinu. Dalje sam imao još utreke koje sam dvije pobijedio još i zadnju, znači sedmu utreku, znači sam završio s trećim mjestom. Znači 6 prvih, 1 treće mjesto, posve dovoljno za uvjerljivu pobjedu. Tako je. I ove godine si obranio naslov prošlogodišnjeg prvaka? Ne, prošle godine sam bio treći u ukupnom poretku, a ove godine sam napredovao, znači, na prvo mjesto. Dobro, i motor je bio spremniji nego inače? Pretpostavka je? Dosta pripremljeniji motor, ja sam se više skoncentrirao i evo, rezultat. Ozbiljno je pristupio, od 7 utrka 6 je pobjedio, znači apsolutno dominirao klasom, tako da. Vidimo ovdje ove ograde sa strane, sigurnosni aspekt, to je ono što me zanima. Nažalost, bili smo svjedoci nekim ružnim scenama na pistama, čak i onim scenama sa fatalnim završecima. Tako je. Evo, u ove 2 godine kako su utrke ubrzanja dio Hrvatskog moto saveza, nije zabilježen ni jedan slučaj, nikakav, znači nikakvog problema nije bilo, jer se jako ulaže na tu sigurnost, to je sve pretežno na pistama. Osiguranje ima koje odrađuje svoje, tim je uigran, tako da nema više nikakvih problema. Organizatori znaju svoje. Koje su ono kod Slavonski Brod, Varaždin, Split, Osijek, je li tako? 2 Osijeka, Split, Velika Gorica, Varaždin. Jel postoji šansa da se dogledno vrijeme malo proširi ta? Pa za sada ne, za 2016. godinu će biti otprilike isto tako 6 ili 7 utrka, još nema točno utvrđeno. Nije još utvrđen točno kalendar. Dobro, Stjepane, Pro 600, čuli smo, to je tvoja klasa. Koji su neki osnovni tehnički podaci agregata u toj klasi? Pa dozvoljene su preinake na motoru, sve osim turba i nitra, znači motor može biti dosta više pripremljen nego za seriju, znači, gdje ne smijemo ništa. I rekli smo, izlazna brzina puca do? Pa u mojoj klasi je to otprilike neki 220, dok je u njihovoj 1000, znači open klasi... 250 nešto. Dosta već. Da, a u toj, znači, open pro klasi je zlatnu medalju i naslov ekipnog prvaka osvojio Ivan Kovačević. Ivane, imao si žestoku konkurenciju. Tako je, ja uvijek volim reći da mi je Zdravko najveća konkurencija ako smo timski, ali s njim uvijek lijepo voziti, najveći adrenalin radi kod njega. Ali imao sam tu sreću ove godine da sam uspio osvojiti to prvo mjesto. Prvi mi se desio Slavonski Brod, nakon toga sam uspio pobijediti i u Osijeku također i u Velikoj Gorici. Tu i praktički sam nakon 3 utrke je bilo prilično izvjesno da bi ti mogao biti taj. Nije bilo izvjesno, bilo je znači samo da budemo među prva 3 je bio neki cilj da bi mogli bodovno imati razliku između ostalih konkurenata. I to smo uspjeli ostvariti.
ali konkurent, pretpostavljam, konkurent poput Zdravka tjera na maksimum i motor i vozača. Tako je, uvijek je neopisivi osjećaj vozi protiv njega, drukčije je nego protiv drugih vozača. Ne da ih podcjenjujem, ali Zdravko je, kako ja volim reći, stara škola, koji je prošao puno više nego mi. I s njime je posebno strašan adrenalin, na sve se misli i odjednom sve prolazi kroz glavu dok se ne upali zeleno svjetlo. E onda šta bude, bude. Zdravko bio prošlogodišnji pojedinačni prvak u ovoj kategoriji. Ove godine praktički jedna rotacija je, jer imam bio drugi. Učenik pobjedio učitelja, znači filmska dobar priča. I učenik i učitelj. Da. Dobro, nema ljubomore. Ne, ma ne, ne. Uvijek je prioritet je tim i on je mlad, tako da... Evo nas već u Goričanu sada. Tako je, dodjela ispred Hrvatskog motosaveza je bila u Goričanu u organizaciji Metalni Racing Teama. Evo tu vidimo dodjele, znači za sve klase. Ali od sljedeće godine će biti jedna nova klasa. Tako je, dogovoreno je znači da se uvede jedna još jača klasa. To je klasa gdje će biti dozvoljene veće prerade na agregatu tipa ugrađivanja turbine, superchargera, kompresora, nitro sustava. Znači nitro sustava, sustava gdje se ubrizgava dušikov oksid, znači jedan plin koji uz kombinaciju sa povećanom količinom goriva oslobađa puno veću snagu. Znači motocikl može i do 100% podići snagu. Jel? I te će snage biti preko 300 konjskih snaga? Tako je, minimum. A brzine? Brzine su oko 300 onda na sat. Inače, to će se zvati klasa Super Street i ta klasa je međunarodno priznata, u biti jedino međunarodno priznata klasa i pokušat ćemo s tom klasom nastupiti, znači, na ove dvije trke Hockenheim i Kumandamaras, s obzirom da Velika Britanija je Santa Pod nedostatak sponzora, to nema šanse financijski da izdržimo. Vrlo izgleda da ćete imati predstavnik u toj klasi, to je ovaj gospodin s koje desne strane. Tako je, evo ja ću pokušat u toj klasi se okušat, s obzirom da sam ja već ove godine testirao za tu klasu, na motocikli je ugrađen nitro sustav. I kako to ide? Ide tako da, evo, motocikl koji jako dobro ide, znači imaš nešto da još dodaš da još malo bolje ide. Eto, tako to izgleda. Ali evo, ja sam neki... Do 300 znači, dobro sam čuo. Tako je. 402 metra, 300 km na sat. Evo, sad smo bili u Mađarskoj na natjecanju, ja sam osvojio treće mjesto, Solić je bio u Njemačkoj, on je osvojio prvo mjesto, napravio nacionalni rekord. Tamo je bio jedan predstavnik lošiji Super Street klase, sa Suzuki Hayabusom pripremljenom baš za Super Street i 295 je imao izlaznu brzinu i 8.2, ajmo reći lošiji. Tako da evo, pokušat ćemo, vidjet ćemo kako će izgledati. Dobro Ivane, znači do godine će biti konkurencija ipak malo labavija u ovoj Open Pro klasi. Ne bi rekao. Nema Zdravka više, kako čujemo. Ili ćeš voziti dvije klase? Pa vidit ćemo, još ćemo se dogovoriti da li da ostanem da vozim i ovo, jer s obzirom da je moguće prebacivati, jednostavno isključiš to što je zabranjeno i nastupaš. Vidit ćemo to ćemo se još dogovarati. Pa prije svega ne bih rekao, jer mislim da konkurencija da isto radi koji mi puno ulaže i trudi se. Mislim da će biti zanimljiva sezona, bit će teško obraniti prvenstvo. Dobro, Stjepane, čuli smo da si imao jedan iskorak na međunarodnoj sceni, otvoreno prvenstvo Njemačke i tako pozicija broj 1 ponovno. Je, po prvi to je slatka puta, navika nekakva kod tebe postala. Pa, tako nekako je. Po prvi put sam nastupio, znači, van Hrvatske na utrkama, to je bio Wilhofen, Njemačka. Tamo sam napravio i nacionalni rekord Njemačke, koji je do sad bio 10.6, ja sam ga uspio napraviti 10.2. Znači, veliki, veliki jedan iskorak. Iako si bio u trapericama. Jesam, da. Malo su se Njemci bunili zbog toga jer su bili kožnim odijelima, pa kažu da si bio možda u... povlaštanoj poziciji. Da. 40-tinke samo na riflama. A te 40-tinke, to je kao 3-0 u nogometu. Tako, ili 5 dužina motora. Idemo samo kratko, vi ste ove godine nastupali pod Geist timom zagrebačkim, od nagodinu neće biti tako? Neće biti tako, u planu je, mi smo već nastupamo kao klub, ali formalno pravno sad rješavamo upravo, tako da ćemo biti klub Doc Dino, pozivamo sve zainteresirane, svih dobnih skupina nam se priključe, znači vidit ćemo kako ćemo uspjeti riješiti pravno, ali evo, to je samo pitanje Ivane, vremena. Ivane, sad je sa pistom gotovo, idete u radionicu, tako, malo šarafati. Krećemo sve iz početka, kada nismo ni vozili, moramo sve pripremiti za nagodinu da bi motor mogao izdržati cijelu sezonu. I da biste opet bili najbolji. Tako je. I da biste kao najbolji aplicirali možda za izbor za najboljeg sportaša Vukovarsko-srijemske županije. Ili znate što o tome? To ne znamo. Ne znaju još mnogi. Da. Naša televizija je zajedno sa zajednicom sportskih udruga Vukovarsko-srijemske županije organizator tog događaja već 20 i neku godinu za redom. Vama za sada hvala na gostovanju u niskom startu i evo, očekujem da se do godine u ovo vrijeme vidimo sa ovim silnim nagradama i peharima u našem studiju.
Hvala vama. A umjesto zaključka još samo jedna jedina rečenica, da će dakle i ove godine Vinkovačka televizija biti suorganizator za izbor najboljeg sportaša i sportskih kolektiva za 2015. godinu. Pred vama su kategorije, sve isto kao lani, 7 kategorija. Sve vaše prijedloge pismeno možete uručiti u Županijski savez športova Vukovarsko-srijemske županije, Hansa Dietricha Genschera 10A, to vam je baš tamo na Cibalinom stadionu. I dakle, odgovornosti ovom prilikom na klubovima. Reagirajte, imate dovoljno vremena, predložite svoje kandidate i da se zajedno veselimo i da zajedno dakle, promoviramo sve dobro što se dogodilo u Vinkovačkom i u sportu Vukovarsko-srijemske županije kroz 2015. godinu. I ovim informacijama smo završili ovaj niski start. Podsjećam, ne vidimo se 28. prosinca, vidimo se tek do godine, 4. siječnja 2016. U međuvremenu želim vam mirne, spokojne i sretne blagdane. Doviđenja.